Na kavi sa Svetim Ignacijem. Popite kavu sa Svetim Ignacijem na Radio Mariji. Dragi slušatelji, lijepi vam pozdrav na početku emisije Na kavi sa Svetim Ignacijem na valovima Radio Marije. S vama su u studiju voditeljice i urednice emisije Ana Hrgovčić, ja sam Klara Žaja, a za tonskim pultom je Marijan Agičić. Na sredini smo korizme, vremena pripreme za Kristovo uskrsnuće, njegovu pobjedu života nad smrti. Mnogi od nas odrekli su se onoga što vole, poneki poroka, a vjerujemo da su neki od vas umjesto odricanja odlučili u svoj život dodati više molitve, više svete mise, euharistije, razgovora s Bogom. I Sveti Ignacije se u počecima svog duhovnog puta odijelio od svega. Odrekao se baštine i plemičke raskoši. Čak je i svećeno odijelo zamijenio sirotinskim, pokorničkim plaštem. Evanđelje svjedoči da nisu samo apostoli na Isusov poziv ostavili sve i pošli za njim. I sam Krist Gospodin nakon krštenja odlazi u pustinju na 40 dana samoće, pokore i molitve. Zašto odricanje i odvajanje koristi životu u duhu? Zašto su se kršćani od prvih vremena povlačili u osamu, bilo na neko vrijeme, bilo za cijeli život? Zato što ne zasićuje i ne zadovoljava dušu obilje znanja, već unutarnje kušanje i proživljavanje stvari, kako i stoji u duhovnim vježbama ovoga velikog sveca Ignacija. Ignacije u svojim vježbama naglašava prvenstvo siromaštva u duhu. Stoga drugi tjedan duhovnih vježbi uključuje i objašnjenje o 3 stupnja poniznosti, a na vježbeniku je da moli za milost da u poniznosti napreduje do kristolike poniznosti. Poslušajmo što Ignacije piše o tome u knjižici duhovnih vježbi. Prvi način poniznosti potreban je za vječno spasenje duše, a sastoji se u tom da se tako spustim i tako ponizim koliko god samo mogu, da se u svemu podložim zakonu Boga našega Gospodina, i to tako da se i ne upuštam u razmišljanje da li da prekršim koju zapovjed, bilo Božju, bilo ljudsku, koja me veže pod smrtni grijeh. Sve kad bi me postavili za gospodara svega što je stvoreno na svijetu ili kad bi mi se radilo o vlastitom vremenitom životu. Druga je poniznost savršenija od prve. Kad se naime nađem na onoj točki gdje ne želim niti me više vuče, da radije budem bogat nego siromašan, radije čašćen nego li prezren, da volim dulji život nego li kratak, bude li samo jednaka služba Bogu, našemu Gospodinu, i jednak spas duše, a uza to ni za čitav svijet, pa ni uz gubitak vlastitog života, ne bih se premišljao da li da počinim samo i jedan laki grijeh. Treća je poniznost najsavršenija, kad naime, pretpostavljajući prvu i drugu poniznost, uz jednaku hvalu i proslavu Božjega veličanstva, samo da se više povedem za Kristom, našim Gospodinom, da uistinu postanem sličniji njemu. Hoću i radije odaberem siromaštvo sa siromašnim Kristom negoli bogatstvo. Radije pogrde s Kristom zasićenim pogrdama negoli časti, te više želim da me smatraju ispraznim i ludim poradi Krista, kojega su prvoga smatrali takvim, negoli pametnim i mudrim na ovome svijetu. Današnju emisiju započeli smo korizmom i važnosti pripreme za Uskrs, pa smo
tome dijelu posvetili i uvod današnju meditaciju u našu kavu sa Svetim Ignacijem. No emisiju ćemo posvetiti jednoj drugoj temi, možemo slobodno reći važnoj temi današnjice, riječ je o kršćanskom vodstvu. Što je to kršćansko vodstvo, zašto nam je ono važno i tko je zapravo kršćanski vođa? Odgovore tražimo zajedno s našim gostom u studiju, Isusovcem paterom Trtkom Baronom, voditeljem Centra Ignacije i jednim od idejnih začetnika programa Akademija za kršćansko vodstvo. Pater Trtko, dobar vam dan i dobrodošli na Radio Mariju. Hvala vam na pozivu, hvala Isuse Marija. Evo, pater, za početak, možete li nam objasniti što je to uopće kršćansko vodstvo i koje komponente uključuje? Pa rekao bih da je kršćansko vodstvo, dakle upravljanje, vodstvo dakle, u smislu predvođenje, upravljanje, vođenje drugih procesa, projekata, aktivnosti, utemeljeno na kršćanskim principima, vrijednostima. I u tom smislu možemo dakako odmah gledati samog Boga, Isusa Krista, kako je On to činio, kako je vodio učenike, kako je vodio sve ljude koji su ga željeli slušati i nasljedovati, kako i danas, danas vodi u duhu, doslovno u Svetome Duhu, crkvu i sve nas koji se trudimo živjeti one savjete, one principe koje je svojim životom i dijelom on propovjedao, širio i pokušavao druge pozvati da to isto žive. Centar Ignacije, zapravo vi ste voditelj te udruge i jedan od začetnika Akademije za kršćansko vodstvo. I upravo je Centar Ignacije zapravo i sam pokrenuo, možemo reći, svojevrsnu edukaciju za kršćansko vodstvo. Odakle ideja i kako je sve započelo? Evo, kao što ste rekli, Akademija za kršćansko vodstvo je jedan od tri velika, najveća programa Centra Ignacije, osim Manreze, duhovnosti, duhovnih vježbi, duhovnih obnova, seminara. Tu je volonterska mreža Ante Gabrić i treća je Akademija za kršćansko vodstvo. Ona je nastala prije 2 godine, 3, tako nešto, kao inicijativa da bismo spojili znanja, vještine u menadžmentu, u leadershipu, u upravljanju s duhovnošću, vjerom. Dakle, sa kršćanskom tradicijom, socijalnim naukom crkve, vrijednostima, kao što rekoh, Isusa Krista, i da to zajedno onda spojimo i ponudimo svima onima koji su zainteresirani da rastu u ta, vam reći, pojednostavimo ta dva smjera, i osobama koje imaju nekako već lidersko iskustvo ili upravljačko iskustvo i znanje, pa onda to žele prožeti to sve sa kršćanskim vrijednostima, duhovnošću, ignacijevskom tradicijom, ili s druge strane, ako se trude živjeti vjeru, nasljedovati Krista i onda žele rasti u učenju i onda življenju tih nekih modela, vještina, znanja, upravljanja i vođenja. Evo, u sklopu same akademije i svih tih mnogobrojnih aktivnosti proveli ste i istraživanje o kršćanskom vodstvu. U istraživanju je sudjelovala 400 anonimnih ispitanika, različite su bile kategorije, puno pitanja predloženih kršćanskih vođa. Evo, ono što je zanimljivo zapravo su rezultati koji su pokazali da Hrvati kršćani kao vođe uglavnom percipiraju muškarce, dok žene kao vođe vidi tek 11% ispitanika i ispitanica. Evo, možda može mali komentar samo na to, na taj sam proces, zašto je uopće došlo do istraživanja, koji je cilj istraživanja, i možemo malo prokomentirati rezultate osobe koje su možda istaknute, zapravo tu percepciju kršćana o vođama. Pa željeli smo kroz ovu akademiju isto i napraviti to istraživanje, da vidimo što ljudi misle, kako doživljavaju vodstvo, generalno kršćansko vodstvo, koje ljude prepoznaju da su autentični kršćanski vođe u hrvatskom društvu, crkvi, ili smatraju da osobe nisu autentični u nošenju tog
poziva vodstva u vrijednostima Isusa Krista i crkve. Rezultati nisu sad nešto bili izvanredno drugačije nego što smo pretpostavljali. Spomenuli ste ovaj tu postotak percepcije muškaraca, to jest žena kao vođa, s obzirom na naše društvo koje je više muško ili u tom smislu daje prednost autoritetu koji je muškarac, onda to ne mijenja situaciju, to jest nije ništa čudno. Evo, tu je jedna nekako i poslanje Centra Ignacije i Akademije za kršćansko vodstvo, da ukažemo da svi smo pozvani na vodstvo, svi imamo taj poziv i poticaj i kao ljudi, kao kršćani, da sve ono što činimo kad utječemo na druge, bilo to kao roditelji, kao poslovni ljudi, kao ljudi angažirani u zajednicu svoje, župnoj zajednici, molitvenoj zajednici, u lokalnoj zajednici, u politici, u nekakvom civilnom društvu, u udrugama, da donosimo promjene, reforme na dobro, na opće dobro, da mijenjamo naše društvo, našu crkvu, da bude autentičnije, pravednije, bolje za sve. Tako da i ovdje tu u tom smislu dobro je, evo, i kroz to istraživanje potaknuti ljude da se zapitaju u tom, toj percepciji muškarci i žene, da dovedu u pitanje svoje nekakve postavke, da ih potaknemo da promišljaju o tome, mole nad time, prepoznaju u sebi taj poziv i onda ga žive. Evo, malo na tragu tog istraživanja i rezultata, možete li komentirati kršćansko vodstvo u crkvi i u društvu, i možda s neke pozitivne strane, znači program je usmjeren nekako u napretku i u dizanju svijesti ljudi o kršćanskom vodstvu. Možete li komentirati ima li dobrih vođa u crkvi i u društvu? I koliko još oni mogu napredovati i što mi, kako mi možemo pomoći? U istraživanju je to dvoznačno, jer mnogi neke osobe percipiraju kao kršćanske vođe, dok jedna druga skupina, isto tako velika, ispitanika, smatra da to nisu kršćanski vođe. Tu su neke kategorije koje su ljudi prepoznali, od političara do predstavnika crkve, umjetnika, sportaša, i u tom smislu neki iste osobe percipiraju kao autentične, drugi kao neautentične. Tako da tu je dvoznačno. Što se tiče crkve, ja bih rekao da tu ima jako puno prostora za napredak, jer nije bilo ili jako je malo bilo doista stručne formacije, edukacije, prilike za učenje te teorije, da bi u praksi onda, da bi praksa bila kvalitetnija u smislu u predstavljanju, u komunikaciji, u javnosti, u vođenju procesa, vođenju projekata, vođenju sinoda u mjesnim crkvama, vođenju drugih najbližih suradnika, ako ćemo biskupi naspram ili s obzirom na svećenike neke biskupije, redovnika, redovnica, angažiranih laika, pitanje tog laikata u društvu, u crkvi. Dakle, tu ima puno prostora da učimo, da uspoređujemo i tu praksu i to iskustvo sa nekakvim suvremenim dostignućima, spoznanjima, znanjima, vještinama, i da onda to na kraju krajeva donosi konkretne plodove unutar crkve, konkretne plodove u društvu od strane crkve, jer kao kršćani smo pozvani taj utjecaj koji imamo živjeti i za druge, za one izvan crkve, za cijelo društvo.
zanimljiva tema, otvorili smo još neka nova pitanja. U nastavku emisije razgovarat ćemo sa jednom našom sugovornicom također iz Akademije za kršćansko vodstvo. Vi ostanite uz Radio Mariju, otići ćemo na mali glazbeni predah, slušamo pjesmu prema izboru našeg gosta Pater Tvrtka, Tvojoj ljubavi sam žedan. Ponekad si sjaj u kapi kiše, ponekad si slab iz kapi te, ponekad si osmijeh i ništa više. Ponekad si radost zemlje sve, ponekad si u mom oku suza, ponekad u boli jačaš me. Bez tebe sam dijete koje luta, budi moje svjetlo, vodi me. Gospodine, Gospodine, tvojoj riječi nisam vjeran, svojim grijehom za križ vežem te. Gospodine, Gospodine, tvoje ljubavi sam žedan. U tebi je spas, tebi svoje srce darujem. Vežem te. Gospodine, Gospodine, tvoje ljubavi sam žedan. U tebi je spas, tebi svoje srce daruje. Si radost, a ti si moja radost, a ponekad si radost zemlje sve. Na kavi sa Svetim Ignacijem. Popijte kavu sa Svetim Ignacijem na Radio Mariji. Dragi slušatelji, dobrodošli natrag u emisiju Na kavi sa Svetim Ignacijem. S vama su i danas Klara Žaja i Ana Hrgovčić, te naš današnji gost, Pater Tvrtko Barun, voditelj Centra Ignacije.
Govorimo o kršćanskom vodstvu u Hrvatskoj i prvi dio emisije razgovarali smo s paterom Tvrtkom o kršćanskom vodstvu u Hrvatskoj, a u idućim minutama poslušajte razgovor sa stručnjakinjom za fundraising i strateško planiranje, poduzetnicom Mladenkom Majerić, koja je jedna od predavačica Akademije za kršćansko vodstvo. Mladenka je istaknula da je najvažnije kod kršćanskog vođe služiti, a što je još dobro rekla, poslušajmo. I služiti ljudima. Čak bi ga stavila na treće mjesto. Zašto? Zato što služenje uvijek ide iz ljubavi. Kršćanstvo je poruka ljubavi, znači ljubi Boga svoga, svim srcem svojim, svim umom svojim. Tako da nam je Bog na prvom mjestu. I ljubav svog bližnjega, ali kao samoga sebe. Znači, između Boga i bližnjega smo i mi sami sebe i moramo, da bismo dobro služili, ja mislim da moramo voljeti Boga, voljeti sebe, cijelog sebe, sa svim svojim manama, sa svim svojim prvenstveno talentima, snagama i svim svojim manama. I onda ljubiti ljude. I nekako bih rekla da možda mi kao kršćani malo tu zapovjed nas uvijek nekako dohvati. Ne znam da li stvarno u potpunosti ljubimo bližnjeg svoga kao samoga sebe, a mislim da je to jedino što moramo kao kršćani raditi i onako baš gorljivo, ali mislim da tu imamo prostor za poboljšanje. Kao predavačica na edukacijama i tečajevima koji se održavaju u sklopu Akademije za kršćansko vodstvo, Mladenka surađuje i s laicima, ali i pripadnicima redovničke zajednice. S nama je podijelila svoje zanimljivo iskustvo rada s onima koji žele učiti o kršćanskom vodstvu. Vezano za programe i projekte unutar Akademije za kršćansko vodstvo i moje iskustvo rada kroz Akademiju za kršćansko vodstvo sa civilnim društvom, laicima, pripadnicima klerikalnih zajednica, pa ja se uvijek iznenadim koje je to bogatstvo. Koliko mi u stvari nismo svjesni, bogatstvo koje imamo u ljudima koji su vjernici, zatim u ljudima, osobama posvećenog života, predavnici, svećenici. To je doslovce tako velika vrijednost. Ja svaki put radeći u programima Akademije za kršćansko vodstvo, a radim naravno i niz drugih programa za liderstvo u drugim suradnjama i oblicima u Hrvatskoj i izvan Hrvatske, uvijek me iznenadi ta jedna bogatstvo duha koje mi imamo kao kršćani, koji imaju ljudi koji su vjernici, aktivni vjernici, žive svoju vjeru, naravno osobe posvećene života, i mislim da je dobro da se razvijaju teme liderstva kod nas, kako smo stvarno bolje služili i stvarno stvarali svijet na sliku Božju kroz rad na samima sebe. Vezano još za suradnju sa karmeličankama, odnosno predavanje, pa nekako mi se čini da jednostavno ta uloga časnih sestara Hrvatskoj u tome koliko one jesu vođe, voditeljice, koliko vode svoje zajednice, vode svoje vrtiće, škole, nije dovoljno prepoznato u javnosti, što je šteta. Da ih se možda percipira samo neko ko ima neku sporednu ulogu u crkvenom životu, u smislu pozicije vodstva. Međutim, nevjerojatno je koliko su časne sestre u Hrvatskoj sposobne, educirane, koliko promišljaju, koliko mogu dati i neke svoje dubine duhovne, intelektualne, tako da i ovaj susret sa karmeličankama je meni bilo baš iskustvo, onako prvo biti u sobi puno ljudi posvećena života, ja mislim da je to uvijek blagoslov. Uvijek je to blagoslov. A zatim, ta njihova jedna poniznost, skromnost, služenje, naravno, svojom karizmi, svom tome. Ja sam rekla, vi ste jako hrabre. Meni je, u stvari, izuzetno vidjeti koliko su te žene hrabre. One su se iz hrabrosti često donijele tu svoju odluku. Nije, i to je, to stvarno se osjeća.
I naravno niz izazova koje oni imaju i u svom svakodnevnom radu, funkcioniraju zajednica, financiranju svojih projekata, pomoći ljudima kojima treba pomoć, pomoć djeci. Tako da baš su inspiracije, od njih se jako puno može naučiti o vodstvu koje je motivirano, znači ja bih rekla tom karizmom, njihovom karizmom zajednice, njihove zajednice. I ta jedan osjećaj majčinstva, što je možda onako zanimljivo, je budući da one nisu majke fizički, ali su u stvari majke, one su baš mogu ti dati tu toplinu, razumijevanje, neku majčinsku ulogu koja onako je potrebna, ljubav. Naravno, ja kažem, ne želim idealizirati, ima tu puno izazova i one se s puno raznih pitanja i same susreću i bile su jako otvorene na toj edukaciji. Pričali smo o raznim izazovima i u funkcioniranju zajednice i njihovom timu i prihvaćanju druge sestre. Ali iznad svega toga ipak je taj njihov da Bogu, njihov da svim i ograničenjima koje oni imaju. I naravno na neki način žrtva, iako bi rekla da je to stvarno žrtva iz ljubavi prije svega. Tako da ne znam koliko sam ja njih zaista naučila, više su one mene, ja sam im prenijela neko svoje iskustvo i znanje. Mislim da je dobro da imaju kontakt sa vanjskim temama, nekog svjetovnim temama, i mislim da bi bilo dobro da i one su više izložene, da ih čuju ljudi, da čuju drugi lideri, da možda neko ko evo dođu na nekakvu lidersku konferenciju gdje možda niko ne bi očekivao, a u stvari jesu, liderice upravljaju i imanjem i timovima, vode, donose odluke, donose i teške odluke, upravljaju same sobom, tako da sjajno iskustvo zaista. Čuli smo Mladenku o nekim dobrim primjerima vođa s kojima se susrela, a pater tvrtko, ono što ističemo kao dio programa Akademije za kršćansko vodstvo je Ignacijevska tradicija vodstva, odnosno iskustvo vodstva u družbi Isusovoj. Pa evo, vi kao Isusovac, recite nam što to Isusovci imaju za podijeliti s drugima u vodstvu, zašto bismo slušali baš njih o toj temi, uz sve moderne spoznaje o vođenju ljudi i resursa koje imamo. I možda što izdvaja Isusovce spram drugih crkvenih redova kada govorimo o toj temi? Pa, rekao bih, ja mogu reći ono što je moje iskustvo, pa evo i nekako znanje s obzirom na formaciju, edukaciju, što ignacijevska duhovnost, isusovačka duhovnost može donijeti i doprinijeti, kako može doprinijeti vodstvu. Tu je, mislim, da kako da ćemo mi kao Isusovci uzeti uvijek temelj za svaki odgovor, skoro pa svaki, duhovne vježbe. I bit duhovnih vježbi je prepoznati, čuti taj Kristov poziv, poziv Krista Kralja, i odazvati se na njega i zajedno s Kristom onda živjeti ono što smo osjetili i ono što možemo kao kršćani ili kao Isusovci u našem slučaju dijeliti s drugima. Dakle, to iskustvo, ako ćemo da unježbama, da imamo svoje ograničenja, slabosti, teološki ćemo reći grijehe, unatoč tome, iako grešnici, pozvani smo nasljedovati, slijediti Krista i s njim proživljavati i njegov javni život i svoj javni život i njegovu muku i svoje muke i nekakve proslave, uspjehe. I da kako vodit se onda Duhom Svetim onome što činimo. Jedna važna dimenzija ignacijevskog vodstva ili ignacijevske duhovnosti u vođenju, pogotovo danas, može biti to razlučivanje, donošenje odluka. To je jedna velika dimenzija i veliki dar Boga, crkvi, svijetu preko svetog Ignacija. Dakle, ta vještina, znanje i milost razlučivanja pokreta u nama, da bismo mogli prepoznati što je ono dobro, što je ono veće dobro, ono više, u skladu sa svrhom za koju smo svatko od nas
stvoren. Tako da, evo, to su možda neke neki glavni elementi. Tu je onda i veliko petostoljetno iskustvo vođenja velike organizacije. Družba ISOVA, ISOVci su i dan danas najveći crkveni red, tako da 5 stoljeća vrlo jake organizacije, znamo, dakle, ISOVci su vrlo strukturirani s obzirom na zavet poslušnosti, i onda je tu vodstvo generala, koji je naš generalni poglavar, i pojedinih provincijala, na čelu provincija, jako bitno da bi družba ostvarila svoju svrhu i svoje poslanje. Evo, sad smo pričali o kršćanskom vodstvu, uglavnom iz pozicije vođe. Kako se Isusovci postavljaju prema svojim vođama i njihovim odlukama, odnosno koji stav duha zauzimaju prema generalu, prema provincijalu, prema papi, uzevši u obzir taj zavjet poslušnosti? To je dodatni četvrti, tako je, da. Pa imamo, dakle, kod nas, vam reći da je nešto što nas definira unutar redovničkog svijeta, jer svi mi redovnici i redovnice imamo 3 zavjeta, čistoća, siromaštvo, poslušnost. Kod nas je naglašena ta poslušnost i onda imamo taj 4. zavjet, poslušnost papi, s obzirom na poslanje, misiju. Tu je, dakle, opet iz naše duhovnosti, da sam Krist poziva nas, daje vještine i milosti i poglavaru, ili u ovom slučaju isto da Duh Sveti vodi i papu, i u tom smislu ta poslušnost da bismo bili raspoloživi. Dakle, to je jako važna, ta dimenzija strukture i vođenja unutar družbe Isusove i te poslušnosti. Imamo tu jednu specifičnost, taj takozvani račun savjesti, jednom godišnje razgovor pojedinačno Isusovca sa provincijalom, gdje dijelimo sve ono što je dio nas, i dobro i loše, i ograničenosti i kvalitete, da bi onda provincijal mogao rasporediti nas i dati nam neko specifično poslanje s obzirom na potrebe, s obzirom na naše mogućnosti, i da bi on mogao isto razlučiti na kraju krajeva gdje Bog poziva družbu da se angažira, kako da se trudi oko veće slave Božje. To je onda jako važna dimenzija u tom internom našem načinu vođenja. S jedne strane raspoloživost, s druge strane razlučivanje, da kako kod nas poglavara, postoji taj dio zajedničkog razlučivanja gdje se razgovara, dijeli, ali kod nas je vrlo jasno da poglavar donosi posljednju odluku. Evo, hvala lijepa na ovom ovako zanimljivom objašnjenju, malo na tome što ste nas zapravo pustili da čujemo kako to funkcionira unutar same družbe Isusove. Mi ćemo se još malo odmoriti, slušamo pjesmu Moj me otac daruje. Živjeti
dragi slušatelji, ušli smo u posljednji dio naše kave sa Svetim Ignacijem na Radio Mariji. S nama je u studiju pater Tvrtko Barun, voditelj Centra Ignacije. Mi govorimo danas o kršćanskom vodstvu, a dobro je spomenuti da je pater Barun jedan i od idejnih začetnika programa Akademija za kršćansko vodstvo. Pater Tvrtko, mi smo jako puno tema danas razgovarali koje su vezane uz samo kršćansko vodstvo. Čuli smo kako Centar Ignacije kroz različite programe educira i laike i pripadnike redovničkih zajednica o samom leadershipu. Zatim smo se dotaknuli malo i istraživanja o kršćanskom vodstvu koje ste proveli, a samim time došli smo zapravo i do kršćanskog vodstva unutar družbe Isusove. Evo, kao cherry on the top naše emisije, ostavili smo projekte zapravo same Akademije za kršćansko vodstvo. U tijeku je projekt osnaživanje civilnog društva, odnosno vodstvo OCD. To je projekt koji financira Ministarstvo vanjskih i europskih poslova. Evo, možete nam zapravo reći o čemu se radi u tom projektu? Evo, zajedno u suradnji sa tri organizacije, institucije, udruge u Bosni i Hercegovini i Srbiji, pokušavamo njima pomoći da osnaže svoje kapacitete. Dakle, tu je nadbiskupijski pastoralni centar Ivan Pavao II u Sarajevu, udruga Minores u Mostaru i institucija Hrvatske zajednice u Tavankutu, Matija Gubec. Evo, kroz različite elemente, online tečaj, ljetnu školu vodstva, mentorstvo, jednodnevne radionice, pokušavamo i želimo im prenijeti neka znanja, neke vještine, modele kako bi oni kao institucije, kao udruge mogli svoju strukturu pojačati, poboljšati i onda još kvalitetnije živjeti svoje poslanje, misiju, svoje institucije s obzirom na mlade, beskućnike, članove Hrvatske zajednice u Subotici i oko Subotice. Dakle, to je ono što je cilj. Pomoći njima da oni onda kasnije mogu još kvalitetnije ostvarivati svoje ciljeve i živjeti svoju misiju. Evo, u travnju Centar Ignacije organizira i trodnevnu radionicu ili edukaciju na engleskom jeziku u Lovranu. Ova radionica će publiku upoznati isto s osnovnim konceptima i praksama inspiriranim ignacijevskom duhovnošću, a uključivat će najbolje suvremene alate i tehnike iz područja vodstva, upravljanja i menadžmenta. Pa možete li nam reći tko će držati tu radionicu i na koji način će biti ona koncipirana? Evo, sretni smo da smo doveli dvoje vrlo kvalitetnih predavača, animatora u Hrvatsku za tu radionicu. To su dvoje suradnika iz programa Discerning Leadership Program, dakle liderski program razlučivanja koji djeluje u Vatikanu. Dakle, to je institucija Isusovačka koja isto se stavlja na raspolaganje Vatikanu, tako da oni formiraju, educiraju i druge poglavare, redovničke poglavare iz cijeloga svijeta, unutar crkve, kardinale, biskupe. Evo, kao što ste rekli, suvremena znanja, iskustva, a oni imaju puno, puno iskustva u tome. Dvoje ovih predavača, animatora su David McCallum, Isusovac iz SAD-a, i Sandra Shaul, laikinja, koja isto tako već godinama surađuje u tom programu, mentorica, coach. Dakle, u tom smislu njih dvoje će animirati taj produljeni vikend, prenijeti svoje znanje i iskustva, kako to će ići kroz isto radionički tip, kroz praktične radove osobno i u grupi. Vjerujem da ćemo svi zajedno moći učiti, primijeniti to znanje na svoj život i na onu situaciju u kojoj smo pozvani i poslani voditi. Tako da, evo, 30 je mjesta, još je ostalo nekih pola
slobodnih mjesta, tako da svi koji žele neka se što prije prijave, da bismo onda zajedno mogli tamo uživati, učiti, razgovarati, dijeliti vezano za to poslanje vodstva, utjecaja na druge u crkvi, u društvu, gdje god smo poslani. Svakako preporučujemo ovu zbilja dragocjenu i zanimljivu radionicu koja će se održati u Lovranu od 4. do 7. travnja. Prijaviti se još stignete. Evo, mislim da je to jedinstvena zapravo prilika, vjerojatno jedan od rijetkih puta na hrvatskom tržištu, ako ne i prvi put da se tako nešto održava. Tako da, evo, slobodno posjetite društvene mreže, web stranicu ignacija.hr, tamo ćete doznati više informacija. A evo, nama je pripala zapravo i čast najaviti prvu konferenciju o liderstvu Sjedi svoj poziv u organizaciji Centra Ignacije, koja će se održati 11. svibnja ove godine. Riječ je o jednodnevnoj konferenciji koja zapravo okuplja istaknute lidere u hrvatskom društvu, a jedan od njih je i glavni govornik konferencije, izbornik hrvatske nogometne reprezentacije Zlatko Dalić. Evo, Pater Tvrtko, možda ukratko samo možete nam predstaviti konferenciju. Evo, ovo je onda prvi put da u javnosti govorimo o konferenciji i prva najava. Dakle, konferencija u kojoj želimo spojiti sve one koji žele učiti, rasti i dijeliti svoje iskustvo i znanje, kao što ste rekli, počeši od gospodina Zlatka Dalića, njegovo iskustvo i utjecaj u društvu, utjecaj na timove koje vodi, način kako komunicira. To su sve neke dimenzije koje možemo proučavati, slušati, razmišljati u svom životu kako možemo to primijeniti. Bit će tu još mnogo drugih govornika, muškaraca i žena, iz svog iskustva vođenja, upravljanja, znanja u javnosti ili u privatnom sektoru, civilnom sektoru, u crkvi. Evo, pa svakako pratite nas ovih dana, dižemo i web stranicu, tako da kroz koji dan sve informacije će biti dostupne na društvenim mrežama Centra Ignacije i na web stranici same konferencije. Evo, možemo još ponoviti možda datume za kraj. Radionica o kršćanskom vodstvu na engleskom jeziku od 4. do 7. travnja i konferencija o liderstvu Slijedi svoj poziv 11. svibnja ove godine. Poštovani slušatelji, evo, to bi bilo to sa naše današnje kave sa Svetim Ignacijem. S nama u studiju bio je naš današnji gost, Pater Tvrtko Barun. Razgovarali smo kratko i sa Mladenkom Majerić. Evo, lijepe pozdrave šalju vam Ana Hrgovčić, Klara Žaja i naš tonski realizator Marijan Agičić. Dragocjen si u mojim očima.